Koji su znakovi da vas mačka voli i kako to pokazuje? Ako ste ponosni vlasnik jedne od najslađih životinja na svijetu, vjerojatno vam je ovo pitanje već mnogo puta prošlo mislima, zar ne? Postoje specifični znakovi kojima mačke iskazuju ljubav. Koji? Prije nego krenemo s listom, ako ste novi posjetitelj na kanalu, pozivam vas da se pretplatite i tako podržite kanal. Pogledajmo sada top 10 znakova kojima mačka pokazuje da vas voli. 10. znak, mačka vas voli ako vam donosi poklon. Vrlo vjerojatno vam je već poznati prizor malenih mrtvih životinja ili nekih sasvim običnih stvari, pa i igračaka koje vam mačka donesete željno iščekuje da primijetite. Zašto? Ovo je također jedan od načina kojima mačke iskazuju ljubav. Ovi slatki, ali moćni lovci koji love sve što im zapne za oko, sve od kukaca i miša pa do žaba, često djeluje ovaj poklon kao način zahvale onima koje vole i koje smatraju svojom obitelji. 9. znak, mačka vas voli ako spava na vama. Ako ste već nekoliko puta doživjeli ovaj divan prizor, možete se smatrati pravim sretnikom. Zašto mačke spavaju na ljudima? S obzirom na njihovu lovačku nagon, mačke se nikako ne vole osjećati ranjivima, posebice kada spavaju. Međutim, kada mačka spava na vama, izlaže vam se u svojem najranjivijem izdanju, te tako pokazuje povjerenje i ljubav koju osjeća prema vama. Ovo je jedan od najljepših komplimenata koje vam mačka može dati i svakako biste to trebali cijeniti. 8. znak, mačka vas voli ako vas masira, odnosno gnječi. Za ovakvo ponašanje mačaka postoji mnogo teorija, međutim ono što stručnjaci vjeruju jest da se mačići takvom ponašanju uče kako je potaknuo i protok mlijeka od svoje majke. Ako mačka prakticira ovo na vama, to znači da vas prihvaća kao dio obitelji. Ovakvo ponašanje također znači i kako vam je mačka odana, te možda i pomalo i nostalgična. Dakle, kada vam mačka pruži ovu divnu masažu, jedino što možete jest prepustiti se i uživati. 7. znak, mačka vas voli ako vas gleda i sporo trepće. Bitno je znati kako mačke čuvaju kontakt očima za ljude koje znaju i kojima vjeruju. Ako je taj kontakt očima povezan sa sporim treptanjem, upravo ste primili njezinu ljubav. Što je sa starijim mačkama? Kažu da se mačke ljube očima, stoga nemojte očekivati da ćete ovaj trenutak naklonosti podijeliti s bilo kojom starijom mačkom. 6. znak, mačka vas voli ako mjauče. Mačke rijetko mjauču na druge mačke. Umjesto toga koriste ovaj oblik vokalizacije posebno za interakciju s ljudima. Zašto? Baš poput nas, mačka vjerojatno neće razgovarati s onima koje ne voli. Stoga ako vaša mačka mjauče, čak i kada je dobro nahranjena i toplo je, ona komunicira s vama iz čiste ljubavi. Slatko, zar ne? 5. znak, mačka vas voli ako vas liže. Mačke se međusobno njeguju kao mehanizam za uklanjanje stresa te povezivanje. Zato ako vas mačka počinje lizati, to je zato što vas smatra kao dio obitelji. Njegovanje i lizanje je jedan od najučljivijih znakova kojima mačke iskazuju prijateljstvo i povjerenje. Budimo realni, iako ovo nije na vašoj top listi poželjnih znakova ljubavi vašeg krznog ljubimca, mačka time pokazuje da vas doživljava kao malo veću mačku u svom malom krugu, time vam jasno daje znak da vam vjeruje i da vas voli. 4. znak, mačka vas voli ako trza repom. Mačji rep može biti dobar pokazatelj njezinih osjećaja, a može vam i pomoći da shvatite njen govor tijela. Kojim pokretima repa mačka odaje da vas voli? Ako vam mačka prilazi s visoko podignutim repom i vrh repa trza od jedne do druge strane, možete to predomačiti međunarodnim mačjim jezikom, prijateljski sam raspoložen i volim vas. Bez obzira na to je li se njen rep lagano savija prema vama ili namata oko vas, to ukazuje na odobravanje i posjedovanje, misleći primjerice da, ovo je moj čovjek. Mačke imaju tendenciju da istaknu svoje omiljene ljude tako što mataju repove oko njih ili odmaraju repove na njima dok zajedno sjede. Sada ćete vidjeti top 3 znakova kojima mačka pokazuje da vas voli, pa krenimo! 3. znak kojima mačka pokazuje da vas voli je da vas trlja obrazom. Zamislite svoju mačku kao umjetnika mačjeg grafita, možete li? Da bi se mačka zaista osjećala kao kod kuće, trljat će obraze po kutovima namještaja, nogama ili rukama kada je mazite. Taj čin izlučuje ulje iz njezinih žlijezda na licu. To je njen način da vas označi kao jednog od svojih. Samo budite zahvalni što to čini trljanjem obraza, a ne prskanjem. 2. znak kojim vam mačka pokazuje da vas voli je da naginje glavu prema vama. Ovaj mačji čin naklonosti isporučuje se samo članovima top liste u mačjem životu. Vaša mačka će se suočiti s vama, spustiti glavu i nagnuti se naprijed tako da vrh glave dodiruje vaše čelo, lice ili drugi dio tijela. Taj ljubavni dodir često može osloboditi hormone koji potiču osjećaj sreće, poput endorfina u vašoj mački i vama. Sada slijedi najuočljiviji znak da vas mačka voli. Spremni? Najuočljiviji znak da vas mačka voli je da prede. Predanje je jedan od najboljih načina kojima mačke iskazuju ljubav prema svojim ljudima, vraćajući se u svoja najranija sjećanja. Predanje je jedno od prvih osjetila mačića, vibracija i ugodan zvuk koji kaže da je život dobar. Predanje je znak zadovoljstva, ali ovaj čin ne znači uvijek čistu sreću. Naime, mačka koja je bolesna ili anksiozna ponekad će presti kako bi se osjećala bolje. Dakle, mačke vežu predanje s lijepim i ugodnim stvarima, a djelići to s vama iskazuju ljubav. Sada znate top 10 znakova kojima mačke iskazuju privrženost vama i najdražim osobama. Voli li vas mačka? Najveća ljubav iskazuje se nekad čak i najmanjim znakovima, stoga vam ne preostaje ništa drugo nego uživati u trenucima nježnosti sa svojim krznenim ljubimcem. Nakon svih navedenih znakova ljubavi koje vam mačke žele pokazati privrženost i odanost, zaista imate sreće ako vaša mačka radi barem nekoliko stvari s liste kojima pokazuje da vas voli te da je izuzetno zadovoljna s vama. Ipak, lista top 10 znakova kojima mačka pokazuje da vas voli nije konačna. Ako tvoja mačka radi još neke stvari jer te voli, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje mačke obožavaju, mrze i još mnogo više. Ako ti je video bio koristan i dobar, klikni like i pretplati se kako ne bi propustio nove budućnosti. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima. Lijep pozdrav!